Reći, hoćete negdje uložiti taj novac, što ste napravili? Ha, ne razmišljam o tome. Ne razmišljam o tome, pazite, to je život. Kako ste zadovoljni sa večerašnjom tom raspravom? Jeste zadovoljni kako vas je premijer branio? Pa branio. Branio je zapravo ono što sam ja sam bio rekao, naravno, da sam pogriješio. Nisam ažurirao imovinsku karticu. Sada sam ja ažurirao. Povjerenstvo će utvrditi prekršaj. Shodno tome ću postupiti. Shodno znači nekakvoj odluci, nekoj mandatnoj kazni. Tako da, to je prekršaj. Ja nisam, znači, to je novac koji je stečen zakonito, na koji je plaćen porez, niko nije oštećen, niti državni proračun, niti bilo tko. Vi ste vidjeli da sam ovih mjesec dana bio izložen gotovo javnom linču, hajci, uvredama, objedama, to je nije bilo.